Evo vreme da počnemo sa našim seminarom Velike istine Biblije. Nastavljamo dalje. Evo, dobrodošli svi. Baš lijepo da smo ovoga se okupili. Počet ćemo ovako sa himnom 388. Uskoro Isus dolazi, i nakon toga ćemo zamoliti sestru Evu da se pomoli za, kao uvodnu molitvu. Ja. Znači, himna 388. Uskoro Isus dolazi, ta nada krijepi srca nam. Riječ Božju će ispuniti Isus Krist, vladati će svijetom sam. On doći će, da doći će, naš Isus doći će uskoro. Mi čekamo ga svaki dan i noć, jer znamo doći će. Već znaci se pokazuju, i vidimo ih oko nas. Bog tajnu nam otkriva tu. Doći će uskoro naš Isus Spas. On doći će, da doći će, naš Isus doći će uskoro. Mi čekamo ga svaki dan i noć, jer znamo doći će. Majstu mrtvi usnuli, svoj grob će svi napustiti. U život nov sa Isusom oni će u slavi uskrsnuti. On doći će, da doći će, naš Isus doći će uskoro. Mi čekamo ga svaki dan i noć, jer znamo doći će. A mi koji još živimo,
Cristu ćemo krenuti. Zbog toga njega slavimo, pa ćemo njega tamo gledati. On doći će, da doći će, naš Isus doći će uskoro. Mi čekamo ga svaki dan i noć, jer znamo doći će. Evo, nakon ove prekrasne himne, onda se Srajeva, možeš nam se pomoliti za početak, pa evo samo uključiš mikrofon. Oče naš koji si na nebesima, neka se sveti ime Tvoje, neka dođe vlada Tvoja kako na nebu, tako na zemlji. Dragi oče, današnja životna iskustva su za veliku važnost za nas i način na koji primamo i koristimo, jer od velike važnosti su za budući napredak napredak svakoga od nas. Svakim danom te kušnje trebaju nam biti radost i blagoslov u našem napretku, dragi oče. Budi naš zaštitnik i daj nam snage i budi sa nama sa svojim svetim duhom u kušnji koje dopuštaš da bi mogli izaći kao pobednici. To je za naše dobro, da bi upoznali i vjerovali u tvoju ljubav i tvoju nesebičnu pomoć i tvoje blagoslove u velikim nevoljama današnjeg vremena. Oče, mi znamo da si uz nas i mi smo ti zahvalni od srca i mi ti ovu molitvu upućujemo preko tvoga dragoga Sina Isusa Krista. Amen. Hvala, sestra Eva. Evo mi onda znači smo na, to smo počeli prošli puta, 19. lekciji. To je u stvari treći dio teme Kristova crkva, jel? 144 tisuće duhovni Izrael, jel? Ovoga, i zadnji puta smo, to se sigurno sjećate, stali tamo gdje smo govorili da znači je taj veliki blagoslov, znači da postanu Kristovom nevjestom duhovnim sjemenom Abrahamovim, u stvari bio ponuđen najprije Izraelu, tjelesnom Izraelu. Ali, dakle, samo jedna mala manjina je to prihvatila, jel? Većina ga je odbacila, jel? I možda samo da se prisjetimo toga, pa ćemo od tud krenuti dalje. Ovako otvorimo Rimljanima 9.27. Znači Rimljanima 9. poglavlje, 27. redak. Tu čitamo upravo to. Jel? Znači Rimljanima 9. poglavlje, 27. redak. Evo može se Srajeva pročitati. A Isaija viče o Izraelu, ako bi Izraelovih sinova brojem bilo i kao peska morskog,
samo će se ostatak spasti. Uh-huh. Hvala ti. E sad zanimljivo, vidite, tu se spominje ta riječ, tu smo bili stali, spasti, pa smo rekli da ćemo danas otud krenuti, da ćemo malo više sad to objasniti. Jel? Šta sad to znači zapravo? Jel? U kom će se smislu samo znači ostatak spasti? Jel? Pa kao što smo to već evo prije proučavali, to je vama već poznato, ni vam to sad nešto novo, jel? Da postoje dva spasenja u Božjem planu. Jedno je nebesko spasenje tijekom evanđelskog doba i nakon toga će uslijediti zemaljsko spasenje tijekom milenijskog doba Isusovog kraljevstva, jel, 1000 godina. Jel? Tako da onda, kad ovdje smo sad čitali da će se samo u vezi Izraela, jel, samo će se, kaže, ostatak spasti, to se onda ovdje odnosi na nebesko, prvo, na prvo nebesko spasenje. Jel? Znači, to se na to spasenje odnosi. Jel? Sad to možemo razlučiti kad sad poznamo plan Boži, jel? Znamo već malo toga više. I onda kada pročitaš, onda znaš taj stek, aha, to je znači evanđelsko doba, to je poslanica Rimljanima, već znaš, aha, da, tijekom evanđelskog doba je nebesko spasenje, jel? Znači onda oni su u tom smislu se to odnosi kad kaže bit će ostatak će se spasti. Znači to se odnosi na to prvo nebesko spasenje. A na to spasenje nebesko, jel, također je ukazano i evo ako otvorite Hebrejima 2:3. Znači Hebrejima poslanica, drugo poglavlje, treći redak. Isto se govori o tom nebeskom spasenju. Evo, evo možda Jadranko čita slobodno. Kako ćemo izbjeći kaznu ako zanemarimo tako veliko spasenje? To je spasenje prvi najavio Gospodin, a potom su nam ga potvrdili oni koji su ga čuli. Da. To je to spasenje, veliko spasenje, veliko spasenje, to je nebesko spasenje. Ja. To je nebesko spasenje, ja. Točno. I kad sam već to čitali, piše Hebrejima poslanica, jel? Znači to pismo je bilo napisano Hebrejima, znači prirodnim, tjelesnim židovima. Jel? Ali samo nekolicina, to smo već i prvi put spomenuli, jel? Samo nekolicina je od znači tjelesnih židova prihvatila i prepoznala tu veliku priliku. A vidite što je jako, mislim, to je nevjerovatno. Pazite sad ovo, znači, samo je nekolicina to prihvatila i prepoznala, znači većina je odbacila, a što je zanimljivo, vidite što sad vašu nastavku, ovoga, gledajte sad ovo, aj otvorite Rimljanima, ovo je vrlo interesantno, Rimljanima 11. poglavlje, znači Rimljanima 11, 7. i 8. redak. Tu čitamo o znači, stanju ostatka, mislim preostalog dijela Izraela koji znači nisu prihvatili to veliko spasenje koje čuli smo Isus sam počeo propovijedati, jel? On je otvorio to. Sestra Eva? Znači, Rimljanima 11, 7. i 8. redak. Šta dakle reći? Izrael nije dobio ono što usrdno traži, ali izabrani su to dobili, a ostalima je srce otvrdnulo. Kao što je napisano, Bog im je dao duh dubokog sna, oči da ne vide i uši da ne čuju sve do današnjeg dana. Da. Samo su oni mogli čuti koji su čuli. Tako je, da. Ja sam mislio da ti čitaš dalje, rekao da nema problema. Ovoga. Da, sad vidite ovo što je tu zanimljivo, šta kaže ovdje. Jel? Pazite, kaže, Izrael nije dobio ono što usrdno traži. Oni su usrdno tražili ispunjenje abrahamskog obećanja kroz Mesiju i njegovo kraljevstvo. Znači, oni su tražili
da budu sjeme Abrahamovo, jel, kroz koje će biti blagoslovljen cijeli svijet. To su oni htjeli biti. Oni su usrdno to tražili. Jel? Ali, pazite sad ovu stvar. Nisu shvaćali da će biti dvije klase sjemena. Jedno duhovno, drugo zemaljsko. I duhovno će naravno biti daleko veće i slavnije od zemaljskog, naravno. Jel? Ali oni su prepoznali samo zemaljski dio mesijanskog kraljevstva. Evo, recimo, možete sad vidjeti, možemo to sad u nastavku i vidjeti. Imamo evo, dva teksta koja to potvrđuju. Ako otvorite Luka 24:21, znači Luka 24. poglavlje, 21. redak, znači Luka 24:21. Evo tu baš vidite da oni misle na zemaljski dio, je li, Jadranko? Nadali smo se da je on taj koji će osloboditi Izrael, no to nije sve. Danas je treći dan kako se to dogodilo. Vidiš, šta su oni očekivali, Jadranko, šta piše tu? Pa oni su se nadali da će Krist osloboditi Izrael. Da, to je to. Znači oni su se nadali tom kraljevstvu, jel, koje će ih osloboditi, izbaviti, jel? Znači tom zemaljskom dijelu, jel? Znači oni su se tome nadali, jel? Znači možemo reći promašili su, jel, ovoga, ovaj glavni dio zapravo, jel? Taj je nebeski dio. I isto vidite u dijelima, ako otvorite dijela 1.6, dijela apostolska, jel? Prvo poglavlje, šesti redak, ista stvar, slična zapravo. To je bio prije Isusovog uzašašća, jel, prati Jadranko? Znači, dijela apostolska 1.6. Tada su ga okupljeni upitali, gospodine, hoćeš li sada ponovno uspostaviti kraljevstvo u Izraelu? A vidiš, to je to. Čak i nakon uskrsnuća, oni su i dalje, vidiš, to zemaljsko očekivali, jel, obnovu kraljevstva u Izraelu, jel, zemaljski taj dio, jel, ovoga, znači nisu shvaćali, kažem, da ovoga postoje dvije klase sjemena, jedno duhovno, drugo zemaljsko, jel. Znači oni nisu mogli, vidite, shvatiti tu mnogo, mnogo slavniju duhovnu fazu, klasu zvijezda nebeskih. Znači jer je Abrahamu rečeno, jedna će klasa biti kao zvijezda nebeska, a druga klasa kao pijesak na obali morskoj. To su dvije klase, nebeska i zemaljska. Oni nisu mogli shvatiti tu mnogoslavniju duhovnu fazu, taj duhovni dio, jel, tu klasu zvijezda nebeskih. Jel? I što se onda dešava? Bog je poslao poziv za tu klasu od 144.000 nežidovima. Znači, ili neznabošcima, ili poganima, kako ih se još naziva. Jel? I ovoga, na samom početku toga, Bog je otvorio vrata za nežidove kroz apostola Petra u Kornelijevom domu 36. godine naše ere. Znači, 36. naše ere su vrata bila otvorena za nas, jel? Znači za nežidove, za neobrezane, pogane, jel? Neznabošce. Jel? Kao što čitamo, evo ako otvorite Rimljanima 9.24, znači Rimljanima 9.24, evo tu jasno piše, jel? To sad što smo rekli, jel? Sestra Eva, znači Rimljanima 9.24. Naime, na nama koje je poslao ne samo između Judejaca, nego između neznabožaca. Eto. Neznabožaca je poslao. Tako je. Eto, vidite. Jel? To je to. Jel? Jer, gledajte, u stvari ta klasa 144.000 znači, je trebala biti iz svakog plemena jezika, naroda, iz cijelog svijeta čovječanstva. Na koncu to i čitamo, evo ako otvorite Otkrivenje 5.9. Otkrivenje 5.9 jasno pokazuje, znači, da ta klasa
je zaista morala i trebala je biti iz cijelog svijeta čovječanstva. Ja? Znači, otkrivenje 5.9. Jadranko? Pjevali su novu pjesmu. Dostojan si da uzmeš svitak i otvoriš njegove pečate, jer si bio zatvan. Svojom krvlju kupio si Bogu ljude iz svakoga plemena, jezika, rase i naroda. Eto, to je to. Znači, iz svakog plemena, jezika, rase i naroda. Je. Je. U stvari, oni su trebali biti nova nacija. Novi narod. Jel? To čitamo ako otvorite 1. Petrovu 2.9. Znači 1. Petrova 2.9. Tu jasno piše. Dakle, to je ta nova nacija. Sestra Eva. Ali vi ste izabrani rod, kraljestvo, svečenstvo, svet, narod, narod koji je Božje vlasništvo, da biste objavili vrline onoga koji vas je iz tame pozvao u svoju čudesnu svetlo. Je, vidite, sveti narod. Je, narod kaže koji je Božje vlasništvo, je, vidite, njegova svojina, je. Je, kraljevsko svečenstvo. E sad vidite ovako, ta nova sveta i novi sveti narod ili sveta nacija, Izrael Boži, to smo vidjeli isto zadnji puta, smo to isto čitali, o tome smo komentirali. Jel? Izrael Boži je bio predočen sa tjelesnim Izraelom. Znači, tjelesni Izrael, jel, je bio tip ili praslika Izraela Božijeg, duhovnog Izraela, tog svetog naroda. Ja? I vidite, zato u otkrivenju 7. poglavlje plemena Izraela su simbol za duhovni Izrael Božiji. Znači, kad tamo u otkrivenju, 7. poglavlje, čitamo, kaže, iz svih plemena sinova Izraelovih, to se odnosi, to je simbol. Znači, oni su bili simbol duhovnog Izraela Božijeg, jel? Tjelesni Izrael. Jel? I u stvari, mnoge su sličnosti između, znači, tjelesnog i duhovnog Izraela. Mnoge su sličnosti. I sad ćemo to u nastavku, vidit ćete ovoga, naravno, postoje jako mnogo, nećemo sad uspjeti sve ovoga, samo ćemo neke, evo, izabrane ćemo stvari obraditi, ali kažem, ima ih jako, jako mnogo sličnosti. Jo? Sad ćemo samo neke ovoga vidjeti. Evo ako, ajmo na prvu sličnost. Jako je zanimljiva prva sličnost. Ovako. Naime, nakon smrti kralja Salamuna, Izrael je bio podijeljen u dva dijela. Dakle, imate na sjeveru 10 plemena, kraljevstvo Izrael, glavni grad Samarija, i na jugu imate 2 plemena, Judu i Benjamin, to je kraljevstvo Jude, glavni grad Jeruzalem. Znači, u ta dva dijela je, nakon Salamonove smrti, njegov sin Roboam je u to vrijeme njega naslijedio i tad se desila ta podjela. Jel? I naravno, Božji blagoslovi su više išli Judi nego Izraelu na sjeveru, znači više ovima u Jeruzalemu. Jel? Naime, Isus je, ako se sjećate, ukazao upravo na Judu to dvoplemensko, znači kraljevstvo, u usporedbi o bogatašu i Lazaru. Kada je rekao za bogataša da ima petoricu braće. Znači, to je mislio na Judu koja ima ove gore na sjeveru. Jel? E sad, što to predstavlja u duhovnom Izraelu, ta podjela na ta dva dijela? Ovoga, to je predočavalo podjelu crkve u dva dijela, a ta podjela se desila tijekom reformacije.
kada znači imamo s jedne strane rimokatolike, to je velika većina rimokatolici, i s druge strane imamo protestante, koji su manjina. Ja? I zanimljivo, Boži blagoslovi su bili sa protestantima više nego sa rimokatolicima. Zašto? Zato jer su protestanti davali i polagali veću važnost na proučavanje Biblije, za razliku od rimokatolika. Ja? Onda dalje isto vidimo jednu sličnost. Recimo, Izrael je bio podijeljen na, imali ste recimo tjelesni Izrael, znači izraelska nacija. Jel? Imali ste znači nominalne Izraelce, znači one koji su se samo zvali Izraelci, jel, ali u suštini nisu to bili, nisu se ponašali tako, jel, dostojno od toga imena. Mi ćemo kasnije ući što to ime čak znači i tako dalje. I znači to su bili samo oni koji su se zvali Izraelci, jel, a imamo drugu skupinu stvarne, prave Izraelce. Jel? Znate, primjer, kada je Isus, recimo, kad je Filip, ovaj Andrija zapravo upoznao Isusa sa Filipom, svojim bratom ili Natanaelom, onda Isus kaže njemu, evo pravog Izraelca u kojem nema prijevare. Znači, nisu svi Izraelci pravi koji su od Izraela, jel? Znači, imali ste nominalne i prave Izraelce, jel? E, tako isto vidite, znači, i kršćani, tako isto postoje nominalni kršćani, znači oni koji se samo tako zovu, ali u stvarnosti to nisu, po svom ponašanju, po svojim dijelima, jel? A imate prave kršćane, jel? Posvećene prave kršćane, duhovni Izrael, jel? Pravi duhovni, imate znači nominalni duhovni Izrael i imate pravi duhovni Izrael, jel? Naravno na individualnoj bazi, jel? Govorimo o pojedincima, jel? To je prva recimo sličnost ovoga kad se radi o sličnosti, znači između tjelesnog Izraela i duhovnog Izraela Božjeg. Idemo na drugu sličnost. Znamo da je od 12 sinova Jakova nastala nacija Izrael. Znači od 12 sinova Jakova. Tako isto, sad koja je sličnost? Duhovni Izrael, kršćanska crkva, je potekla od 12 apostola. Vidite sličnost, tamo imate 12 sinova Jakova, od njih nastaje doslovni Izrael, tjelesni Izrael. Ovdje imate 12 apostola, od kojih nastaje duhovni Izrael, jel? Kršćanska crkva. I mi čitamo, evo, da je to stvarno tako, evo, otvorit ćemo Efežanima 2.20, poslanica Efežanima. Znači, Efežanima, drugo poglavlje, 20. redak. Evo, tu jasno piše na čemu, iz čega izrasta kršćanska crkva. Evo, možda nam Ragi pročitati. Znači, Efežanima 2.20. Efežanima 2.20. Uh-huh. 2.20. NATO građani na temelju apostola i proroka ovoga uvalnije kamen stavni su skrišni. Tako je, bravo. Znači jasno tu piše da smo nazidani na temelju apostola. Vidite, ja? Dakle, isto vidite, na apostole je opet ukazano, ako otvorimo, evo, kao kamene temeljce, ako otvorite otkrivenje 21.14, isto otkrivenje 21.14, otkrivenje 21.14, vi ćete baš, dakle, tu se opisuje Novi Jeruzalem, jel, sestra Eva, znači otkrivenje 21. poglavlje 14. redak. Gradski zid je imao i 12 kamene temeljca, a na njima 12 imena, 12 jagnjetovih apostola. Evo vidite. Jel? To je to. Znači, to je Novi Jeruzalem. Veliki grad. Vidite, jel? I zanimljivo, taj Novi Jeruzalem je u otkrivenju prikazan kao kocka. Savršena kocka.
prema 16. retku, 12.000 stadija sa svih strana. Pogledajte 16. redak. Znači, otkrivenje 21.16. Sestra Eva? Grad je bio sagrađen u obliku četvorougla. Dužina mu je bila jednaka širini i. Trskom je izmerio grad 12.000 stadija, dužina i širina i visina bile su mu jednake. Da, ovo je jako bitan redak, braćo i sestre i prijatelji. Znači, to je četverougao, odnosno kocka, s 12 strana. Kada umnožite 12 puta 12.000 stadija, koliko, šta dobijete? Ajde da vidimo. 12 puta 12.000 stadija. Evo, ja ću uzeti kalkulator da se u to uvjerimo, da nam ne bude zabune. Znači, 12 puta 12.000 dobijemo koji broj? 144.000. Kako nevjerovatno, ha? To je znači dokaz da se tu radi o crkvi, jel? Novi Jeruzalem je zapravo crkva, jel? Božje kraljevstvo, jel? Da, u stvari to je simbolična slika božanske vladavine Isusa i njegove crkve. Grad inače u Bibliji simbol za vladavinu. Znači, grad je u Bibliji simbol za vladavinu. Znači, ovo je Isusova vladavina ovdje, jel, prikazana. Ili nova nebesa. Jel, nova nebesa. Ili treći svijet. Jel, to smo učili. Sad to možemo sve povezati. Jel? Jedno sa drugim. Jel? Ajmo na treću sličnost ovoga između, znači, doslovnog i duhovnog Izraela. Jel? Ova je jako zanimljiva sličnost. Naime, kako je uopće nacija Izrael dobila to ime Izrael? Rekli smo, ona je potekla od Jakova. Jakov je praotac Izraela, jel? Zapravo, jel? Nakon Abrahama. Jel? Jakov i njegovih 12 sinova. Jel? E sad, ali kako je, mislim, nastalo to ime Izrael, jel? Ajde otvorimo knjiga Postanka ili Prva Mojsijeva, 32. poglavlje. Znači, Prva Mojsijeva, 32. poglavlje. Reci 24 i 28. Da vidimo. Evo može Ragip. Znači, 32. Uh-huh. Postanak. Da. Koji je redak? 24. i 28. Tako su svi koji su izlazili na gradska vrata poslušali Hamora i njegova sina Šekema, pa je svaki muškarac bio obvezan. Znači, prva Mojsijeva 32, Ragipe. Prva Mojsijeva 32. poglavlje. Da, evo, 32. poglavlje. 24. redak. A, 24. redak, pardon. Tako je Jakov ostao sam i ondje se jedan čovjek klao s njom do sunca dana. I poslije? 28. Tada je rekao, nećeš se više zvati Jakov nego Izrael, jer si se kao knez nagjačava s Bogom i s ljudima i na vladnici. Mm-hmm. Ovo je jako bitno. Znači, nakon hrvanja, tijekom noći, Jakovljevo ime je bilo promijenjeno u Izrael, ste vidjeli. Nakon hrvanja tijekom noći, njegovo ime je bilo promijenjeno u Izrael. A ime Izrael znači, je baš ovdje komentar majstor bilješka, kaže Izrael znači onaj koji se ustrajno bori s Bogom i ljudima. Koji se ustrajno bori s Bogom i s ljudima. Ja? Što sad sve to znači? To je, vidite, predočavalo, naravno,
dolazeća iskustva duhovnog Izraela ili Izraela Božijeg. Hajde da vidimo kako možemo sad tu stvar razumjeti simbolično. Jel? Tu smo čitali, znači, Jakov se tijekom noći hrvao sa tim čovjekom. To je bio anđeo zapravo, jel? Utjelovljeni anđeo. Jel? Znači, noć. Polazimo najprije od noći. Znači, noć je prvi simbol. Jel? To je označavalo noć ovog evanđelskog doba. Čitamo o toj noći, ako otvorite Izaiju 62. Znači, knjiga proroka Izaije, 60. poglavlje, drugi redak. Tu se spominje ta noć. Znači, Izaija, 60. poglavlje, drugi redak. A može Jadranko? Jer tamo pokriva zemlju, a narod gusti mrak. Ali tebe obasjava Bog i njegova slava je nad tobom. Evo, to se spominje taj mrak, jel? Ta gusta tama. Jel? To je također i noć o kojoj čitamo ako otvorite psalam 35. stih. Znači, psalam 35. stih. Psalam 35. stih. Evo, može se sraeva. Jer gnev njegov samo tren traje, a milost njegova čitavog života. Veče nam može plač doneti, ali jutro donosi radosno kvicanje. Da. I vidite, cijelo to razdoblje evanđelskog doba pokriva u stvari, to je ta noć, jel? Sad to smo ustanovali, što znači noć. E sad, što je hrvanje? Znači, što hrvanje predstavlja? Sad znamo što je noć, znamo koje je to razdoblje, ok, evanđelsko doba, zaista gusta tama, pogotovo taj period antikristove vladavine, 1260 godina, čak se zove, imate u povijesti izraz mračni srednji vijek. Jel? Čak imate u povijesti. To je bila zaista najmračnije razdoblje. Jel? Ovoga, to je taj mrak. Ne? E sad, što hrvanje predstavlja? Vidimo odgovor u Efežanima 6.12. Efežanima 6.12. Što hrvanje predstavlja? Efežanima 6.12. Može Ragip? Evo, baš sam ovdje obedešio 6.12. žanima, jer mi se ne bojimo protiv tijela i krvi, nego protiv poglavarstva, protiv vlasti, protiv vladara, same ovog svijeta, protiv duhovnih opačina i uvisinama. Znači, mi se bojimo duhovno sa Božjom riječi, a ne protiv sa oružjem stvarno. Tako je, točno. Da bi se odupreli sukobu. E, tako je, bravo, točno. Upravo to, Ragipe, jel? Znači, to je duhovna borba, jel? Ivica? Da, baš sam to htio reći, da to označava duhovnu borbu svetih koji se moraju dokazati u njoj do kraja. Zato tamo je rekao Izrael zapravo kako je nastalo, kad se postavio pitanje kako je nastalo ime Izrael. Borio si se s Bogom i ljudima i nadvladao si. I nadvladao si. To je ta ključna stvar. Tih koji su nadvladali, oni pobjeđuju. Bravo. Tako je, da. To je to hrvanje, znači, Izraela Božijeg, jel? Borba sa Sotonom i njegovim palim anđelima. I kako smo tu čitali, protiv zlih duhovnih sila na nebesima ili utjecajnim položajima moći, jel? Silama zla, putevima zla, jel? Dobro, e sad, malo prije Ivica jako lijepo komentirao, spomenuo je pobjeđivanje. Sad ćemo malo o tome govoriti. Šta je sad to pobjeđivanje? Jer to znači ime Izrael. Znači, onaj koji ustrajno pobjeđuje s Bogom i sa ljudima. Jel? U stvari, gledajte, crkva je pozvana, to je Ivica malo prije isto spomenuo i to je jako dobra misao, crkva je pozvana da pobjedi. I mi to čitamo, evo ako otvorite Otkrivenje 3.21. Znači, Otkrivenje 3.21.
Može Ragip. Otkrivenje 3. 3.21. Uh-huh. Onome koji pobjeđuje daću da sjedi sa mnom na prestolu, mojim kao što sam ja pobjedio, te je sjeo sa svojim ocem na njegovom prestolu. Da. Znači tu se radi, koliko ja sam shvatio, o tome 140.000 izabrani. Tako je. Kažem. Ma sam je obeležio, znači dobro sam. Tako je. Tako je. Znači trebaju pobjediti. Pobjediti, jel? Da. I u, dakle, vidite, u bici sa silama zla, duhovni Izrael je pozvan da vodi dobru borbu. Dobru borbu. Znači, ne da se borimo, znate, ono, zlo sa zlom, nego da se borimo sa dobrim sa zlom. Znači, da zlo pobjeđujemo sa dobrom. To je bitno. Mi moramo zlo pobijediti dobrom. To zahtjeva vjeru u Boga i u njegovu riječ. Samo ćemo tako pobijediti, drugačije ne. Samo vjera čvrsta, stvarna, iskrena, poštena, prava vjera u Boga i u njegovu riječ će nam pomoći da pobijedimo. Jel? I gledajte, na koncu, to je ono što stvarno i čitamo, o toj bitci u 1. Petrovoj 1.7. Znači 1. Petrova 1.7. Evo tu se spomni jedna zanimljiva stvar. Može se strajeva nam čitat. Znači 1. Petrova 1.7. Da bi vam vaša prokušana vera, koja je dragocjena od zlata, koje propada, iako je proverava vatrom, donela hvalu, slavu i čast kad se pojavi Isus Hrist. Uh-huh. No, hvala ti. Vidite, ovdje se spominje prokušana vjera. Vidite. Prokušana vjera. Znači, vjera će biti prokušana. Jel? I vidite, u svem tom hrvanju ili borbi, pobjeđivanje i pobjeda je dobivena kroz vjeru. Kroz vjeru. I naravno moraš držati tu vjeru, ne je izgubiti kroz sve te borbe sa zlom. Ako je izgubiš u borbi sa zlom i sa silama zla, onda nećeš pobijediti, logično. Jel? Nego moraš u toj borbi, jel? Zadržati vjeru. To je to, jer ona će biti kušana, to smo čitali. Kušano vaše vjere. Ragipe? E, sad pokazujem sa rukom, ako vole. Ja baš ovdje vidim na ovom što smo pročitali, normalno imat ćemo kuće na sve strane. Znači, imat ćemo na sve strane, ali ako smo ostajemo vjerni, znači dalje, i imamo znači, hvalu i čast i slavu prema Kristu i Bogu, normalno da ćemo onda izdržati. Tako je. Što si rekao, da vraćamo dobro za zlo, a ne zlo za zlo. Tako je, točno. I tamo piše, vraćate zlo za dobro. Tako je. Kušnje uvijek su tu, u svakom trenutku, znači, uvijek molimo, kroz molitve moramo da izdržimo to, jer ako padnemo, na primjer, ne znam, poslije toga, recimo ako se malo odlačimo i normalno, onda je više nešto druga stvar, jer je to baš to što je rekla i sestra Eva malo pre. To sam teo reći, baš ovdje sam obilježio, jer neke svoje stvari kad obilježim, onda mi kad pročitam par puta, onda se sjetim na te stvari. Tako je, da. Da, dakle, samo ćemo sa vjerom, zaista, ako ne pustimo vjeru, samo ćemo tako pobijediti. Vidite, tako isto i kao Jakov. On nije pustio anđela sve ujutro do zore. On nije puštao anđela. Nije ga pustio. Jel? I kroz pobjeđivanje je postao Izrael. Jel? Tako isto znači i duhovni Izrael danas, jel, ne pušta svoju vjeru u svim tim kušnjama.
I na taj način mi postajemo onda Izrael Božji. Izrael Božji, jel? E sad, ko je taj ko iskušava vjeru duhovnog Izraela? Čitamo odgovor na to pitanje u 5. Mojsijevoj, 13. poglavlje, 3. redak. Vidimo ko je taj koji nastavlja u tu vatru da ispita našu vjeru. Znači, 5. Mojsijeva, 13.3. Sestra Eva? Ne slušaj reči tog proroka ni čovjeka koji je sanjao taj san, jer vas Gospod, vaš Bog, iskušava da bi znao da li volite Gospoda svog Boga svim svojim srcem i svom svojom dušom. Onda sestra Eva, iskušava nas sam Bog. Bravo. Da li mi njega volimo, cenimo, poštujemo i da smo spremni žrtvovati sve za njega i za njegovog rođenog sina koji Bravo. Je dao za nas. Točno. Tako je, sestra Eva, sam svemogući Bog nas iskušava, jel? Ispituje. I tako onda vidite, to kušanje klase crkve je zapravo kušnja vjere. I blagoslovi su za one koji pobjeđuju. Sačuvani. Samo za one koji pobjeđuju. I to imamo, to piše u Jakovu. Ako otvorite Jakov, prvo poglavlje, 12. redak. Znači Jakov, prvo poglavlje, 12. redak. Znači Jakov 1.12. Sestra Eva. Samo uključiš mikrofon, da. Koje? Jakov 1.12. Da, da. A onima koji su ga primili, dao je... Jakov 1.12. Ti se otvorila Ivana. Aha. Pardon. Jakov, evo ga. Pardon. Uh-huh. Srećan je čovjek koji istraje u kušnji, jer kad bude prokušan, primit će nagradu život koji je Gospod obećao onima koji ga vole. To je to. Koji, znači, i te se pokažu prokušanima, jel, primit će nagradu. Da. Je, zato kaže, srećan je taj čovjek, srećan je taj kršćanin. Jel. E vidite, tako na ta slika, znači, Jakova, koji se hrve sa anđelom, jel, Božim je slika klase crkve tog ispitivanja, znači, koje Bog vrši, jel, da bi nas probao, da bi nas... Jel, oprobao, okušao da vidi kakva je naša vjera. Jel. I vidite, onda oni postanu dostojni koji pobjede, naravno, postoje dostojni biti nazvani Izraelom. Jer smo čitali što znači Izrael. Jel? Onaj koji pobjeđuje s Bogom i sa ljudima. Ne? Dakle, onda sa pravom možemo se zvati duhovni Izrael. Jel? Evo, tako smo vidjeli se ta tri primjera onda kako tjelesna nacija Izrael je predočavala Izrael Boži. To su samo tri, ima jako puno sličnosti, a mi smo samo tri ovoga obradili. Jel? E, a sad ćemo evo, konačno ići vidjeti značenje imena različitih plemena Izraela. Ta imena koja su znači, spomenuta tamo u otkrivenju. 7. poglavlje, što smo čitali već bili. Jel? Ovoga. Na jedan, vi ćete vrlo, vrlo jedan poseban način, znači razmatrat ćemo i značenje imena tih plemena tamo navedenih u 7. poglavlju otkrivenja. Rekli smo to predstavlja zapravo duhovni Izrael. Jel? Ali ta imena imaju svoje značenje i to na jedan vrlo poseban način. E sad gledajte ovako,
psiholozi, to može svako od vas provjeriti ako hoćete na internetu ili gdje hoćete. Naime, psiholozi su nedavno došli do zaključka da tipovi ljudskih osobnosti su, imate 12 temeljnih vrsta. 12 temeljnih tipova osobnosti. To su psiholozi nedavno otkrili. To je vrlo interesantno, jel? To nije, nas to ne iznenađuje. Biblija već u stvari nam govori istu stvar. Ali evo, psiholozima je trebalo, vidite, koliko vremena da to otkriju, ono što u Bibliji već davno, davno prije piše. Jel? Vidite, zato je bilo 12 plemena doslovnog Izraela. 12 plemena. I 12 apostola duhovnog Izraela. Zapazite isto da čak kada je Bog obećao blagoslov Abrahamovom drugom sinu Išmaelu, šta mu je rekao u knjizi Postanka ili prvoj Mojsijevoj 17.20. Isto je zanimljivo jednu stvar rekao čak i Išmaelu, znači drugom Abrahamovom sinu preko Hagare. Jel? Znači, prva Mojsijeva 17.20. Prva Mojsijeva 17.20. Sestra Eva. A i za Išmaela sam te uslišio. Evo, blagoslovit ću ga i učinit ću ga plodnim i veoma ću ga umnožiti. Njemu će se roditi 12 poglavara i učinit ću da od njega nastane veliki narod. Vidiš, 12 poglavara. Zanimljivo, ne? Sve 12. Jel primjećujete to, jel? Taj broj 12. Koliko se često... Pazite, moglo je biti 10. Ili čak 15. Ali ne. Broj je uvijek 12. Zanimljivo. Zašto je to tako, jel? Pa to je, vidite, zato što postoji 12 vrsta ljudi ili osobnosti u svijetu. To je vrlo interesantno. Ne možeš vjerovati. Postoji 12, znači, tipova karaktera, osobnosti ljudi u svijetu. Jel? E sad, gledajte ovako sljedeću stvar. Tih 12 tipova osobnosti, to je vrlo vjerojatno, imaju vezu sa 12 mjeseci u godini. Vidite, to znate da Zemlja ona je u orbiti oko Sunca, jel? I njoj treba 365 dana da obiđe oko Sunca. 365 dana, jel? I to razdoblje mi zovemo godina, jel tako? E, godina je dalje podijeljena na 12 jedinica koje zovemo mjeseci. E sad gledajte, kroz to razdoblje od 12 mjeseci postoje promjene godišnjih doba i uvjeta. I sve znači kroz tih i onda vidite, kroz tih 12 mjeseci se ljudi rađaju. Opet ponavljam, znači tijekom tih 12 mjeseci postoje, znači, izmjene godišnjih doba i uvjeta, a kroz tih 12 mjeseci svaki mjesec se rađaju ljudi, jel? I svako od nas ovdje prisutnih je rođen u nekom drugom mjesecu. Ja sam rođen 17.10. na primjer, evo. E sad vidite, te promjene uvjeta i godišnjih doba kroz tih 12 mjeseci, jel, uvelike utječu na ljude. I stoga se može zaista reći da postoji onda 12 tipova ili vrsti
ljudskih bića koji se razlikuju psihički, mentalno, fizički i tako dalje. To je zanimljivo, jel, kako je to sve. Tako vidite, onda crkva je isto tako, jel, nju se izabire iz tog istog svijeta. I zato vidite, ona ima svih tih 12 vrsta ljudi u sebi. 12 vrsta karaktera ili osobnosti. Jel? E vidite, zato je 12 plemena u duhovnom Izraelu. Zato. Jel? I dakle, oni se razlikuju po svom karakteru. Tih 12 plemena. Jel? E sad, što su ti različiti karakteri, tih 12 karaktera i kako ta imena tamo tih plemena u duhovnog Izraela u Otkrivenju 7 to sve opisuju. E sad to ćemo ostaviti za idući put. Tko želi to znati, evo dobrodošao je idući utorak kada nastavljamo dalje sa tom vrlo, vrlo uzbudljivom, vidite, vrlo, vrlo uzbudljivim proučavanjem, jel? Ovoga, gdje će svako, ja vjerujem, od nas moći prepoznati sebe, jel? Jer svih nas ovdje 4 je, pripada jednoj od tih 12 karaktera, jel? Ili tih plemena duhovnog Izraela, jel? Dobro, evo, hvala vam svima na pažnji i komentarima. Ovoga, ako isto vam je kakvo pitanje, bilo što, uvijek se može postaviti, jel? To znate. Ovoga. Sad ćemo imati ovako himnu pod rednim brojem 50, nakon čega ćemo se pomoliti. Znači, himna pod rednim brojem 50. Uzmi sad mene, Gospode moj, i onda ćemo se pomoliti. Jel? Uzmi sad mene, Gospode moj, jer ti si lončar, ja sam kal tvoj. Čini od mene što želiš ti. Predano stupam pred tron sveti. Uzmi sad mene, Gospode moj, u svome ognju me oprobaj. Bijelji od snijega želim biti, u svojoj krvi me operi. Uzmi sad mene, Gospode moj, upravljaj sa mnom na zemlji toj. Sila i slava tvoja je znam, iscijelit spasit možeš ti sam. Uzmi sad mene, Gospode moj, neka vlast nad mnom ima duh tvoj. Nek vlada sa mnom, da vide svi, da sad u meni
Isus živi. Aba, Oče naš, visoki i uzvišeni koji prebivaš na nebesima, stupamo sada pred sveti tron tvoj, pred prijestolje tvojega veličanstva. Oče, ti si naš lončar, mi smo glina u tvojim rukama. Stvori od nas ono što želiš, posude za časnu upotrebu. Mi znamo da ćemo u tom procesu morati biti probavani i iskušavani. I zato mi jačamo svoju vjeru svakodnevno, posebno na ovakovim sastancima, i veoma smo ti zahvalni na ovim pripremama koje si učinio za nas, sada na kraju ovog doba, da si nam dao, Oče, ovu žetvenu poruku, ovo oružje svjetla s kojim se možemo boriti sa zlim duhovnim silama na nebesima, sa ovim palim tijelom, ovom zemaljskom posudom i sa svijetom koji je u vlasti protivnika. Oče, hvala ti zaista na ovom prelijepom zajedništvu koje smo imali prvenstveno sa tobom i sa tvojim sinom, našim ljubljenim gospodinom Isusom, našim mladoženjom, našim ženikom, sa sjedinjenje sa kojim jedva čekamo i živimo svaki dan kao da nam je zadnji dan, i mi te molimo da ti dovršiš, Oče, svoje novo stvorenje i da na koncu dođe tvoje kraljevstvo. Jer ovo stvorenje zaista je u porođajnim mukama i boli se do sada, i oni stvarno sa napetim iščekivanjem iščekuju objavljivanje tvojih sinova, želju svih naroda, tvoje kraljevstvo. I te sada molim, Oče, primi od nas ove zahvale i ovu molitvu u blagoslovljeno ime Kristovo. Amen.